Epidemija koronavirusa u prvom je planu sada već nekoliko godina, ali to ne znači da druge bolesti spavaju. Iako se o nekima manje priča, one su kao i prije pandemije tu. Među njima i karcinomi. Potvrđuje to i broj onkoloških bolesnika u Brodskoj općoj bolnici. U ovome trenutku u dnevnoj bolnici mjesečno imamo 800 pacijenata, znači to je samo dnevna bolnica. Pacijenti koji dolaze, znači, od ponedjeljka do petka na jednodnevne najčešće kemoterapije, a ležećih bolesnika oni se, znači, liječe preko odjela, pa i tih imamo još barem jedno 200-tinjak u ovome trenutku koji se izmjenjuju, znači, kroz dvotjedne i trotjedne protokole koji su kroz 3 do 4, odnosno 5 dana i kontinuirani su i idu putem odjela. Kada su ove vrste oboljenja u pitanju, ističu s odjela za onkologiju, ključ je brzina. Rano otkrivanje može, navode, spasiti život. Od dijagnoze do terapije put izgleda ovako. U svakom trenutku kad se bolesnik odluči javiti, nakon što se odluči javiti, ako bilo šta ima sumnjivo obrada, ide brzo ili putem dnevnih bolnica ili putem odjela. I to stvarno ide brzo i liječenje se započinje odmah kad imamo dokazanu bolest. Jel, to stvarno ne čeka dugo. Samo ne znam kad tam dođu bolesnici, to je vrlo individualno. Neko se javi ranije, neko se javi kasnije. Neko prepozna da se treba javiti, nekom obiteljski liječnik prepozna da ga treba uputiti, a neko se ne odluči javiti niti tada. Zato se aktivno radi na podizanju svijesti u društvu o važnosti prevencije, ali i ranog otkrivanja. Nacionalni programi za rano otkrivanje postoje za rak pluća, dojke, debelog crijeva te raka vrata maternice. A osim nacionalnih programa, veliku ulogu igra i tehnologija. Vidljivo je to i na primjeru liječenja raka dojke. Unazad, rekao bih, 5 godina drastično se promijenilo liječenje raka dojke. Kao što znate, recimo prije 10 godina, ali svi pacijenti, odnosno pacijentice koji su išle prvo na kemoterapiju, vi ste već, ne znajući puno o njenoj bolesti, znali da se ta bolest proširila. Danas, evo samo tu ću napomenuti, samo u tom segmentu, danas je apsolutno drugačiji pristup samom liječenju karcinoma dojke. Znači, nije nužno da samo pacijentica koja ima uznapredovalu bolest ide prvo na kemoterapiju, a onda na operaciju. Dobrobit pacijenata, ističu, uvijek je na prvom mjestu, zbog čega su bitni i uvjeti liječenja. U ovome trenutku imamo puno pacijenata, puno više nego što u ovom trenutku možemo primiti u našoj dnevnoj bolnici. Ali evo, radi se i na tome. Podsjećamo, u planu je proširenje opće bolnice, graditi bi se trebala i nova zgrada, pa će uvjeti u budućnosti biti još bolji.